Franković nakon tri dana komentirao tekst Indeksa o sumnjivom preuzimanju Luke Dubrovnik. Kaže da ne vidi ništa sporno, ali da je stjecanje imovine sveta dužnost grada. Dok državna i lokalna vlast poručuju kako se nacrtom zakona o ograničavanju pomorskog dobra neće naštetiti građanima, iz građanske inicijative Pokret otok za LTV kažu kako je nacrt vrlo sporan i pun nejasnoća. U Sponzi pred samo zatvaranje ljetnih igara dodijeljena nagrada Orlando, Grand Prix za sveukupni doprinos pripao dramskoj umjetnici Nevi Rošić. Poštovani gledatelji, pratite vijesti Libertas televizije. Prije tri dana Indeks je gradonačelnika Mata Frankovića prozvao za, kako kažu, sumnjivo preuzimanje Luke Dubrovnik. Franković se o svemu oglasio na društvenim mrežama, bez izjava za medije. Danas je ipak odlučio stati pred naše kamere. Prošli su već dani od objave Indeksa o tome kako je gradsko preuzimanje većinskog dijela dionica Luke Dubrovnik sumnjivo. Podsjetimo, dionice su od Atlantske plovidbe kupile UTD Raguza i Luka Dubrovnik, s tim da je Luka Dubrovnik platila 3,3 puta veću cijenu. Gradonačelnik se na društvenim mrežama očitovao o situaciji, bez pojašnjenja o razlici u cijeni. Danas kaže da se radi o dva odvojena pravna posla. U trenutku kupnje dionica, trezorskih dionica, koje je Luka Dubrovnik sama stekla, grad Dubrovnik nije imao većinu. Dakle, mi smo imali 48%, tada još uvijek UTD Raguza nije bila zajedno s gradom tvorila većinski paket. Tako da ja tu ne vidim ništa sporno, radi se o jednom normalnom pravnom poslu između tri različita subjekta, nepovezana, tako da je tu zapravo sve, što se mene tiče, apsolutno u redu. Objasnio je da je bilo i drugih zainteresiranih ponuđača, te da mu je drago da se Atlantska plovidba odlučila za UTD Raguzu i Luku Dubrovnik. A Indeks je naveo i da je gradonačelnik zbog ovog slučaja na meti istražitelja. Nas nitko nije niti pitao, ali ako nas bude pitao, sa zadovoljstvom ćemo predstaviti svu dokumentaciju. I meni je čudno kako zapravo netko nije želio da grad kao jedinica lokalne samouprave stekne većinsko vlasništvo nad društvom Luka Dubrovnik. Dok je gradonačelnik u prethodnim danima pisao statuse, gradski vijećnici su komentirali situaciju. Sad je odgovorio i na neke od njihovih izjava. Vratit ću se malo u povijest i propuštenu priliku 2018. godine kada je grad te dionice mogao kupiti po puno povoljnijoj cijeni. Tada je grad iz ne znam točno kojeg razloga odustao. Tada je na računu grada bilo puno više novaca nego sada. Grad je odustao, te dionice je kupila Atlantska plovidba koja ih je sada prodala po većoj cijeni i dva različita subjekta po različitim cijenama. Znači, zaista djeluje onako u najmanju ruku, indikativno. Mislim, 2018. se i kuća mogla kupiti po povoljnijoj cijeni ako je neko prodavao. Ali ja moram istaknuti činjenicu kako se samo jedan dio dionica od strane države prodavao 2018. i da je tada Luka sudjelovala u nadmetanju u kojem je izgubila. Neki tvrde da je do ovoga došlo zbog višegodišnjeg političkog kadroviranja. Jer očito je da su odgovorne osobe upravnim tijelima ovih društava postavljene tamo da slušaju i da izvršavaju naloge koji ni ne moraju biti u skladu sa zakonom i vrlo često ih se zaobilazi i krši. Tako da vjerujem da je zbog problema i došlo jer su te odgovorne osobe zapravo poslušali naloge onih koji su ih na ta mjesta postavili. A dakle, naša oporba demantirala je stvarnost i realnost više puta. Sjetite se kad su bili protiv toga da kupimo UTD Raguzu. A onda ta oporba koja danas komentira je u jednom trenutku željela da kupimo TUP, a ne pitao se danas kako bi kupili TUP da nismo imali vlasništvo nad Lukom Dubrovnik. Dakle, grad treba strateški promišljati, a naša oporba nije sposobna strateški promišljati ni prst ispred nosa, a kamoli što drugo. Naglasio je i da je stjecanje imovine sveta obveza grada i da će na tome raditi u budućnosti. A direktor Luke Dubrovnik jučer je također dao svoje viđenje priče, nakon što se na dan objave teksta nije javljao na telefon. Ja mogu reći sam direktor Luke Dubrovnik i mene niti UTD Raguza, niti druga poduzeća jednostavno ne trebaju, niti me zanimaju u tom kontekstu i to je ono što mogu reći na tu temu. Još jednom ponavljam, odluka o kupnji nije odluka koju je donio
predsjednik uprave u ovome slučaju ja, nego koji je donijela skupština i nadzorni odbor, ali ja evo ovako mogu reći duboko podržavam jer smatram da je dobra, a sve ova ostale nekakve priče i nagađanja jednostavno ne želim se uplitati. Ostaje vidjeti hoće li ovaj slučaj zaista zainteresirati DORH, te hoće li poduzeti ikakve istražne radnje ili zaključiti da je ipak sve čisto. Policijska uprava Dubrovačko-neretvanska održala je konferenciju za novinare vezano za slučaj teške krađe koja se sredinom kolovoza dogodila u Potomju prilikom koje je iz obiteljske kuće otuđen novac u iznosu od 1,8 milijuna kuna te obiteljski nakit neprocjenjive materijalne vrijednosti. Završena operativna kriminalistička istraga teške krađe u mjestu Potom je na Pelješcu. Riječ je o 1,8 milijuna kuna ukradenog novca u različitim valutama te obiteljskog nakita vrlo velike i teško procjenjive vrijednosti. Svakako zahvala i kolegama iz Policijske uprave Splitsko-dalmatinske, Policijske uprave Zadarske, Policijske uprave Zagrebačke i Policijske uprave Istarske, s obzirom da počinitelji nisu sa ovoga područja i da su naknadno uhvaćeni na području ove četiri istaknute policijske uprave. Vrlo brzo smo utvrdili da je bilo pet počinitelja, pet muških osoba. Nakon toga smo ih vrlo brzo identificirali i u suradnji sa upravom kriminalističke policije i kolegama iz drugih policijskih uprava krenuli smo u finalizaciju realizacije tog kriminalističkog istraživanja. Tako su 17. kolovoza na području PU Splitsko-dalmatinske uhićene dvije muške osobe, 43-godišnjak i 45-godišnjak. Sljedeći dan, 18. kolovoza, na području PU Zadarske je uhićen 50-godišnjak, 19. kolovoza u Zagrebu je uhićen 57-godišnjak i jučer u Puli peti počinitelj, dakle peta osoba koja je osumnjičena za ovo kazneno djelo, 30-godišnjak. Riječ je o brzoj i učinkovitoj akciji policije. 15.8. u ponoći 5. policijska postaja Ston zaprimljena je dojavu da je na području mjesta Potomje, na Pelješcu, iz obiteljske kuće otuđen veći iznos novca. Policijski službenik odmah prilikom dojave izišao na teren gdje su osigurani mjesto događaja i policijski službenici krim policije, suradni sa policijskim službenicima krim policije, službe krim policije su pristupili samom očevidu na mjestu događaja gdje su očevidom utvrdili da je iz obiteljske kuće otuđen iznos od 1.800.000 kuna te zlatnina neprocjenjive vrijednosti vlasništvo obitelji. Radi se o vrlo specifičnom zločinu zbog načina na koji su počinitelji djelovali. Specifičan način je što su vrlo brzo djelovali. Mamo reći specifično znači bezobrazno. Znači u vrijeme oni su stvarno dali truda da imaju saznanja kada ukućani, to je oštećeni, nisu kod kuće. Iako to nisu mogli sa sigurnošću ni u to biti uvjereni, oni su to obavili za 10 minuta. Znači kompletna kuća je za 10 minuta onaj koja nije mala prostorom, ona, sve su oni to prevrnuli, našli su novac i to je to. Počinitelji su koristili i poseban alat, te će policija istragom moći doznati gdje se sve taj isti alat koristio do sada. Nacrt zakona o pomorskom dobru, odnosno o njegovom ograničavanju i ograđivanju, već nekoliko dana izaziva buru reakcija među aktivistima i građanima. Provjerili smo s lokalnom vlasti kakav se scenarij predviđa za Dubrovačko-neretvansku županiju te hoće li se lokalne plaže stvarno ograđivati. Zakon o pomorskom dobru i morskim lukama još je u izradi. Na službenim stranicama Vlade Republike Hrvatske objašnjeno je kako će se ovim zakonom dati veće ovlasti jedinicama lokalne samouprave da one odrede namjenu plaža i županije su iznijeli svoj stav prema novom nacrtu. Pa ne ide se prema tome, a koliko smo čuli, ministarstvo je jasno reklo da to nije ni intencija izmjena zakona. Poznato je da Dubrovačko-neretvanska županija se opredijelila da ni u kom slučaju ne zatvara prostore koji se daju u koncesiju i toga smo se držali. Dakako, dali smo brojne koncesije, to je poznato, niti jedna koncesija nije zatvorena, čak ni one koje se tiču samo hotelskih plaža za pojedinačni hotel,
toga ćemo se držati i dalje. Gradonačelnik Mato Franković podržava najavljene ovlasti koje će lokalna samouprava dobiti nakon donošenja zakona. Taj zakon još nije izašao, niti nacrt. Mi vidimo neke ljude koji izlaze sa nasumično nekim člancima i tako dalje. Ono što je naš cilj i što ćemo predlagati u zakonu je da grad Dubrovnik kao centar, središte jedinice regionalne samouprave Županije Dubrovačko-neretvanske gospodari svojim morem. Jer imamo apsurdne situacije da danas imamo jedna pravila za stolove unutar povijesne jezgre, a druga pravila za stolove koji su također u povijesnoj jezgri, ali se nalaze na pomorskom dobru. I upravo iz svih tih razloga mislim da se tu stvari treba mijenjati na bolje. Nacrt zakona izazvao je brojna negodovanja potencijalnim ograničavanjem pomorskog dobra. Župan Dobroslavić smiruje situaciju. Iako u zakonu postoji jedna mogućnost i sadašnjem zakonu, postoji jedna mogućnost ograničavanja u nekim slučajevima, mi smo se odredili da to nećemo raditi na početku mojih mandata u Županiji, toga se držimo i toga ćemo se držati. Zakon o pomorskom dobru već postoji, pa se tako u Hrvatskoj mogu naći plaže kojima je dopušteno ograđivanje. Župan Nikola Dobroslavić poručuje kako se takav scenarij neće dogoditi u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, bar za vrijeme njegovog mandata. Nacrt zakona o pomorskom dobru izazvao je reakciju i među članovima građanske inicijative Pokret Otok. Za LTV predsjednica pokreta Maja Jurišić komentira otvoreno pismo kojeg su uputili Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture, što smatraju spornu nacrtu i zašto ih iz ministarstva nisu zvali u radnu skupinu. Građanska inicijativa Pokret Otok smatra nacrt zakona o pomorskom dobru spornim i nejasnim. Na njihovo nedavno otvoreno pismo nadležno ministarstvo je odgovorilo kako su zakon krivo interpretirali. Pa ne mislimo da smo ga krivo interpretirali, nismo dobili jasno obrazloženje ministarstva u nijednoj njihovoj izjavi da se neće ograničavati upotreba pomorskog dobra, osim što su naglasili da bi to bilo potencijalno u nenaseljenim područjima. S obzirom da znamo jako puno uvala, vala i plaža baš u nenaseljenim područjima, smatramo da je to prilično opasno. Ako ga mi već krivo interpretiramo, onda potencijalno ga može bilo koji drugi koncesionar ili davatelj koncesija također se interpretirati onako kako njemu paše, a vjerujem da bi koncesionarima u budućnosti sigurno pasalo da ga interpretiraju na svoj način. I dok Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture javno obznanjuje kako će se na svaki način onemogućiti zloupotrebljavanje ovog nacrta, iz Pokreta Otok su vrlo sumnjičavi. Stavljanje konkretno ovakvih stavki u zakon, gdje naravno da se eksplicitno ne kaže da se morske plaže mogu naplaćivati, ali se eksplicitno kaže da se pomorsko dobro koje je dano u koncesiju može ograđivati, djelomično ili potpuno zatvarati, potencijalno naplaćivati. Samim tim, ako se morske plaže daju u koncesiju, automatski spadaju pod pomorsko dobro koje se daje u koncesiju. Dakle, zakon treba znati pročitati i naravno na takav ga način interpretirati. Predsjednica inicijative Maja Jurišić odbacuje navodu u medijima kako su Pokret Otok zvali u radnu skupinu oko nacrta zakona. Dobili smo telefonski poziv prije nekoliko mjeseci sa obrazloženjem šta bi se stavilo u zakon, ali na temelju telefonskog poziva nismo mogli dati svoje komentare, zato smo inzistirali na to da nam se pošalje nacrt prijedloga i kad smo ga dobili uputili smo svoje primjedbe i točno po stavkama koje su nas mučile na koji način bi ih mi formulirali i kako nismo dobili odgovor, zabrinuli smo se da će zapravo ovakav nacrt prijedloga doći na e-savjetovanje. Ako ovakav nacrt dođe na e-savjetovanje, onda je jako malo otvorena mogućnost bilo kakvih značajnih promjena, ovo o čemu mi govorimo je značajna promjena. Davanje većih ovlasti jedinicama lokalne samouprave koju u Dubrovačko-neretvanskoj županiji i župan i gradonačelnik pozdravljaju, iz Pokreta Otok to vide kao potencijalni problem. Po njima to bi rezultiralo brojnim devastacijama i pogodovanjima diljem obale i otoka. Iako je zakon još u povojima, očigledno je kako je već izazvao mnoštvo reakcija i podijeljenog mišljenja između vlasti i aktivista i građana. A upravo je novi prijedlog zakona o pomorskom dobru tema naše emisije na dnevnoj bazi odmah nakon vijesti. Gost je županijski pročelnik za turizam, pomorstvo, poduzetništvo i energetiku Ivo Klajić. Kad govorimo o inicijativama ili napisima koji su se posljednjih dana
pojavile u medijima, koji se vidimo dosta raspravlja, što je potpuno razumljivo i potpuno ispravno. Nismo iz tih, barem ja ako neko ko to prati i svaki dan radim na samom zakonu i primjenjujemo postojeći zakon o pomorskom dobru i morskim lukama koji datira iz 2003. Nismo primijetili na koju se verziju ili na što se to uopće referiramo. Dakle, konačni prijedlog zakona kao ni prijedlog zakona koji bi izišao kao proizvod određenih radnih skupina i kao takav izišao u javnost, izišao na savjetovanja, nije izišao. Dubrovački SDP poslao je priopćenje vezano za odluku ravnateljice dječjih vrtića Dubrovnik da dječji vrtići Palčica, Škatulica, Ciciban i Pile 2 neće primati djecu, odnosno da neće raditi 30. i 31. kolovoza zbog priprema prostora i obavljanja obaveznih mjera dezinfekcije, dezinsekcije i deratizacije, a u cilju što kvalitetnijeg i sigurnijeg početka nove pedagoške godine. Odluka da se navedeni vrtići zatvore u toku radnog tjedna i u okolnostima kada se nalazimo na vrhuncu turističke sezone u vremenu kada je mnogo roditelja zauzeto, po našem uvjerenju je potpuno pogrešna. Jasno nam je da je provođenje navedenih mjera apsolutno nužno, ali držimo da su se iste mogle realizirati za vrijeme vikenda kada je manje roditelja radno aktivno. Donošenjem ovakve odluke roditelje ste doveli u situaciju da usred tjedna moraju koristiti dane godišnjeg odmora ili koristiti slobodne dane ili neplaćene dopuste, a što se zasigurno moglo izbjeći da su se navedene mjere provele za vrijeme vikenda. Ravnateljica dječjih vrtića Dubrovnik Franica Lasić rekla je da nije upoznata s priopćenjem te da ga ne želi komentirati. A u posljednja 24 sata zabilježeno je 1051 novi slučaj zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 6950. Među njima je 606 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga na respiratoru 19 pacijenata, preminulo je 10 osoba. U atriju Palače Sponza održana je 47. dodjela nagrade Orlando, tradicionalno uoči samog zatvaranja igara. Posljednji dan 73. Dubrovačkih ljetnih igara započeo je dodjelom nagrade Orlando i ove godine umjetnici koji su ostavili dojam na žiri i publiku nagrađeni su Palači Sponza. Ovaj događaj već 47. put svojevrsna je kruna ljetnih igara. Čestitam svim umjetnicima i umjetnicama, posebno dobitnicima nagrade Orlando, ali i svima koji su realizirali ovogodišnje Dubrovačke ljetne igre ponovo u opsegu i na način kako smo to znali prije pandemije. Mislim da je to na radost i umjetnika i publike. Ovo je naš najstariji nacionalni festival, poseban po svojim ambijentalnim prostorima. I ove godine su se otkrivali neki novi, vraćale su se predstave i koncerti na neke stare prostore. U kategoriji dramskih ostvarenja HRT-ova nagrada Orlando je dodijeljena glumici Jadranki Đokić za njezinu ulogu u predstavi Krvava svadba. Meni je svakako ostala uloga, ostao mi je Lorca kao netko koga nisam imala prilike do sad na pozornici susresti i izgovarati. Ostaće mi Lokrum i taj ljubavni spoj Lorke i Lokruma koji je bio jako lijep. Ostaće mi noći na Lokrumu koje su nezagađene svjetlošću i užitak je gledati i nebo i prostor oko sebe. Moji kolege divni koje je Franka spojila, koji su fantastični svi od reda profesionalci, inspirativni ljudi. Kolarin će mi ostati, ljudi iz Kolarina, predivnih osobnosti, ljudskosti, talenta, tako da jako puno stvari. Prva suradnja, zapravo druga suradnja s mojim prijateljem Matijom Ferlinom koji je radio Pokret. Tako da nosim jako ovo ljeto, nekako osjećam Dubrovnik svojim gradom. Grand Prix Orlando za izniman umjetnički doprinos u ostvarenju cjelokupnog programa Dubrovačkih ljetnih igara u više festivalskih sezona pripao je dramskoj umjetnici Nevi Rošić. Čovjek naravno dok radi ne očekuje da će na kraju za to biti još i nagrađen, ali kad se to dogodi kao u mojem slučaju, onda je retroaktivno sretan što je praćen njegov put i što se smatra da je njegov doprinos kazališnoj umjetnosti tolik da bude čak i nagrađen.
što ću najviše nositi? Susrete s ljudima koje više nema od tih davnih mojih početaka pa sve do nedavno. Imala sam priliku da se sretnem s umjetnicima iz raznih kazališnih kuća i ne samo umjetnicima i ljudima koji obslužuju predstave. Taj susret sa ljudima koji su spremni po ljeti u ne baš lakim situacijama i prilikama dati najviše što mogu od svog znanja, svog umijeća. Eto, ti susreti s ljudima su ono što ću ponijeti kao najveće blago. Poljski dirigent David Runc dobitnik je nagrade za najbolje glazbeno stvarenje, a on se za nagradu zahvalio putem video poruke iz Varšave. A dodjela nagrade Orlando označava i kraj dubrovačkih ljetnih igara. Nakon 74 izvedbe održane na ambijentalnim pozornicama grada, večeras nas očekuje svečano zatvaranje. Veselimo se večerašnjem koncertu, on je uvijek lijepo događanje, zanimljiv je program, Adela, Zaharija i mladi sopranistica i mladi tenor Filip Filipović pred kojim je blistava budućnost. Pa to lijepi ovako spoj europskih umjetnika i Hrvata. Sportske minute danas u znaku nogometa. Zagrebački Dinamo ponovno u elitnom društvu. U drugom susretu play-offa za Ligu prvaka slavili su kod kuće protiv norveškog Bodea rezultatom 4-1. Ukupni rezultat dvije utakmice tako je 4-2. Ždrijeb Lige prvaka je na rasporedu danas od 18 sati. A sama utakmica teška. Teška za igrat, teška za vodit. Imali smo sjajno prvo poluvrijeme. Imali smo sjajnog protivnika koji je to pokazao drugo poluvrijeme. Trpili smo dosta to drugo poluvrijeme, imali smo unutarnjih problema, morali smo raditi izmjene koje smo radili. Na kraju herojska borba naših igrača. Glava je bila u igri cijelo vrijeme, vjerovali smo da možemo uspjeti, na kraju smo uspjeli. Nije stvar fizičke spreme, nego jednostavno desi se pogoda koji vam sruši samopouzdanje, malo vas pokoleba, malo ispadnete iz tračnica, ali znali smo da će naš trenutak doći, znali smo da nam noge padaju, da nam noge ne idu na karakter, moramo izvući jer mislim da smo ekipa, od prvog do zadnjeg, mislim da smo ekipa. I bez obzira što je Bodo jako dobra momčad, iako mislim da smo mi kvalitetnija momčad, na kraju smo izvukli na karakter. Zimu u Europi, odnosno u konferencijskoj ligi, večeras od 21 sat lovi i Hajduk, no uz mnogo teži zadatak. Na prepunom poljudu dočekuju Villarreal uz dva pogotka za ostatka iz prve utakmice. U prvom susretu odigranom na stadionu Levante u Valenciji španjolska momčad pobijedila je rezultatom 4-2, a bijeli će pred ispunjenim stadionom pokušati nadoknaditi zaostatak. Splićani su u prvom susretu došli do vodstva u ranoj fazi utakmice nakon što je Bijuk zabio na asistenciju Livaje. Međutim, do kraja poluvremena domaća momčad postiže 4 pogotka i potpuno preokreće rezultat u svoju korist. U samoj završnici utakmice Nikola Kalinić izborio je 11 terac koji je u pogodak pretvorio Marko Fossati. U međuvremenu su obje momčadi odigrale prvenstvene utakmice. Bijeli su s 2-1 sladali Lokomotivu na poljudu i upisali treću pobjedu u 4 odigrane utakmice Supersport HNL-a. Villarreal je s 2-0 pobjedio na teškom gostovanju kod Atletico Madrida i tako zadržao 100% učinak u novoj sezoni. What we need to do is to have focus, you know, like for 90 minutes for the smallest details and even now. Ono što moramo napraviti je fokusirati se na svih 90 minuta i najmanje moguće detalje. Upravo smo došli svi do sastanka na kojem sam igračima pokazao vrlo male detalje i elemente koji će biti ključni za utakmicu. Jedan korak lijevo, jedan desno, jedan korak naprijed, jedan unatrag. Protiv momčadi kakva je Villarreal, ovakve sitnice znače veliku razliku.
Moramo biti prisutni, ne gubiti kontrolu, biti smireni, puni samopouzdanja i vjerovati da možemo igrati protiv jedne od najboljih momčadi Europe. Stvarno vjerujem, ako se sve to dogodi, ako damo 100%, još uz pomoć navijača, čudo je moguće. Vjerujem da smo puno iskusniji nakon ove prošle utakmice sa Villarrealom. Možda smo i uglavnom znali koje su njihove prednosti i gdje će oni pokušavati nas nadmudriti. Dobar dio odgovora je zapravo u prvoj utakmici gdje smo dobro otvorili susret, gdje smo pritisnuli Villarreal. I mislim da samo treba na tome nastaviti i graditi sutrašnju utakmicu. Koliko je psihičko opterećenje ta činjenica što ipak jurite nekakvih nemogućih gotovo za sve tri razlike? Možda je bolje ne puno razmišljati o tome, nego se fokusirati kad taj prvi gol padne u koji svi vjerujemo, onda zajedno sa ljudima koji nas prate napraviti još nešto veće. Večeras o 19 sati u Studentskom domu održat će se skupština stolnoteniskog kluba Libertas Marin Color, aktualnog prvaka Hrvatske. Riječ je o izvanrednoj izbornoj i izvještajnoj skupštini stolnoteniskog kluba Libertas Marin Color. Osim skupštine održat će se i dodjela priznanja najuspješnijim klubovima pojedincima 44. prvenstva grada Dubrovnika u stolnom tenisu. Na dnevnom redu naći će se izvješće o radu kluba u natjecateljskoj sezoni 2021. i 2022. a koje će biti pročitano i dato na usvajanje članovima kluba Libertas Marin Color. Podsjetimo, u prošloj sezoni Pituri su stigli do naslova prvaka Hrvatske, a poraženi su u finalu Kupa Hrvatske. Pred Piturima je organizacija skupine Eurokupa koji će se od 10. i 11. rujna održati u Dubrovniku. Libertas Marin Color je u skupini A sa slovačkim Geologom, španjolskim Alzira Tenisom i austrijskim Panaseom. Mirovine od 1. rujna rastu za 6,18% temeljem redovitog polugodišnjeg usklađivanja s potrošačkim cijenama i prosječnim bruto plaćama, a povećane mirovine isplatit će se u rujnu, izvijestio je Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje. Budući da je aktualna vrijednost mirovine od 1. siječnja 2022. iznosila 73,13 kuna, a stopa usklađivanja od 1. srpnja iznosi 6,18%, nova aktualna vrijednost iznosi 77,65 kuna, odnosno 10,31 eura. Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje odluku o podizanju aktualne vrijednosti mirovine donio je na jučerašnjoj sjednici Upravnog vijeća, a na temelju dobivenih službenih podataka Državnog zavoda za statistiku o indeksu potrošačkih cijena i nominalnom indeksu prosječne bruto plaće svih zaposlenika u Hrvatskoj za prvih 6 mjeseci 2022. godine u odnosu na razdoblje od srpnja do prosinca 2021. godine. Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje je donio i odluku o najnižoj mirovini za jednu godinu mirovinskog staža od 1. srpnja, kojem najniža mirovina za svaku godinu mirovinskog staža iznosi 77,65 kuna, odnosno 10,31 eura. Donio je i odluku o osnovici za određivanje naknade zbog tjelesnog oštećenja i o usklađivanju novčanih naknada zbog tjelesnog oštećenja od 1. srpnja, kojom osnovica zbog tjelesnog oštećenja nastalog zbog ozljede na radu ili profesionalne bolesti iznosi 1778,45 kuna, odnosno 236,04 eura. I dalje nas prati toplo i suho vrijeme uz povremenu naoblaku, vremenska prognoza. Danas pretežno sunčano i suho, jutro smjestimice duž obale umjerena bura, danju zapadnjak i jugozapadnjak, prema otvorenom moru i sjeverozapadnjak. Najviše dnevne temperature zraka između 30 i 32, a temperatura mora iznosi 24. Lapad 28, Mokošica 29, Gorica i Cavtat 30, Gruž i Župa Dubrovačka 31, a Gruda 32 stupnja.
Mljet 26, Korčula i Lastovo 29, Trstenu 30, Ploče i Metković 31, Ston 32 Celzijeva stupnja. Na Jadranu sutra većinom sunčano, u noći i ujutro slaba do umjerena bura, danju sjeverozapadni vjetar, u Dalmaciji ponegdje i jugozapadni. Najniže jutarnje temperature zraka kretat će se od 21 do 25, a najviše dnevne uglavnom između 28 i 32 stupnja. Na Jadranu će i u subotu prevladavati sunčano. U nedjelju su uz povremeno više oblaka mogući lokalni pljuskovi i grmljavina. Puhat će slab do umjeren vjetar. Slično kao i prethodnih dana, biometeorološke prilike će biti razmjerno povoljne. Najosjetljiviji meteoropati se mogu žaliti na umor i slabiju koncentraciju, te lošiji san u noći na subotu. Tegobe će biti slabije izražene uz obalu. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u još jednim vijestima Libertas televizije. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.